Evo ga, 6.8.2026. Ulica Kralja Zvonimira i Tuđmanova u nastavku. Torcida prolazi. Evo tu imamo i Osječane. Lega živio. Ovo je moćno, gorim iz grada. Moraj malo smirti. Ovi su zajebani, Torcida. Ovi su zajebani. O jebem ti čuč. Živjela Hrvatska, živjela Hrvatska, živjela Hrvatska. Viva Croatia, viva Croatia, viva Croatia. Živjela Hrvatska, živjela Hrvatska, živjela Hrvatska. Gori sve, čovječe. Za dom sam spreman, ali ga nemam. Milu trobojni, čuvaj bijeli pravi. Koliko vas je došlo Torcida?
Koliko vas je došlo? To nije normalno. Evo moja zgrada. Ovaj drugi kat. Jedna bratska i još jedna bratska i još jedna bratska, živjela Hrvatska. Tu su deseci tisuća ljudi. Neka ih 3% dođe meni pomoći obnoviti kuću. Samo sa 5 vreća cementa i 2 kubika desaka ja sam sretan. Naravno, tu su i drugovi. Pogledaj koliko ima. I taj svetog Boga koliko ima. Mate, nije traljaš tako jedan. Jedan 18 sati popodne, 18 h. 5.8.2026. Knin. Torcida. Uspjela je proći. Nije niko spriječio. Ne znam bi li se smijao ili plakao. Volim vas sviju. Pozdrav s proslave te Oluje. Ljubi vas Ivan, Johnny, Ajduk.